Ja sam don Stanko Lasić, katedralni župnik i rektor Dubrovačke katedrale. Kad smo prije 3 godine započeli daljnju pripremu za proslavu 300. godišnjice blagoslova ove treće katedrale, barokne katedrale, onda smo imali 2 cilja. Prvi, da našoj dubrovačkoj javnosti, a i hrvatskoj i svjetskoj, predočimo bogatstvo sakralno, kulturno, duhovno ove institucije koja se naziva Stolna crkva Gospe Velike. I drugo, da katedralu predstavimo kao duhovno središte ne samo grada Dubrovnika, nego i Dubrovačke, jedanput nadbiskupije i metropolije, a sada biskupije, i da u tom središtu evo i u buduće gledamo sve ono što nam je ovo 1000 i više godina ova naša zajednička majka, majka svih crkava, darovala i što je uz nju povezano kao nešto nerazdvojivo, a to je povijest ovoga grada. To su svi građani Dubrovnika koji su u njoj ne samo radili, nego koji su je voljeli, koji su u njoj molili, i svi mi koji nastavljamo tu časnu tradiciju. Ovdje dolaze brojni turisti, ona je stalno puna. Ljudi dolaze tu ponajviše zato što ona čuva tolike lijepe umjetnine od moćnika koji je, rekli bismo, najvrijednije blago, i zato su ga Dubrovčani nazvali Sveta Blagana, jer on čuva 180 relikvija raznih svetaca. On je čuvao i prve dokumente i prvi statut i sve ono što je vezano uz povijest grada. Ovdje je bio, dakle, prvi arhiv, ovdje je glava našega zaštitnika Svetoga Vlaha, odnosno relikvija glave, umjetničko dijelo vrhunsko s kojim se Dubrovnik ponosi. I ovdje je, dakle, rekli bismo, srce Dubrovnika, a onda i ovaj Ticijanov poliptih koji je svima dokaz kako su Dubrovčani znali i u vremenima koja nisu bila, ne znam kako, povoljna popunjati našu katedralu najvrijednijim umjetninama, a tada je jedna bratovština, Lazarini, uspjela nabaviti jednu sliku kojom se Dubrovnik ponosi, od jednog najvećih umjetnika i slikara Ticijana. Ona je bila najprije u Svetog Lazara, a onda je posle prenesena u katedralu. Da ne govorimo o oltarima. Evo, ovdje je oltar Svetoga Bernarda, isto tako jedno remek dijelo. Pozadi je oltar Svetog Ivana Nepomuka, također jedan od najvećih i najljepših u Dalmaciji. I zatim drugi umjetnine, slike. A ono što je najvrijednije, to su, i to je blago, to su ljudi. Da ne govorimo o samo nadbiskupima, o kanonicima, o svećenicima. Dubrovačka katedrala je jedinstven slučaj, jer rijetko bi u svijetu negdje našli mjesto na kojem se nalaze 3 katedrale. Ova sadašnja barokna, koju slavimo 300 godina, ima svoje 2 sestre. Jednu stariju, koju bismo mogli nazvati Bizantinka iz 8. stoljeća, i jednu mlađu, koju bismo nazvali Romanika iz 12. stoljeća. Ova starija sestra nam je sačuvala freske koje svjedoče po ornatu svetaca koji se vide na tim freskama, kako je katedrala i Dubrovnik uvijek ostali uz Rim, odnosno i poslije raskola. Dakle, Dubrovnik je bio uvijek povezan sa Rimom, odnosno sa katoličkom crkvom.
a iz ove romaničke katedrale ostala je slika prije potresa koju možemo vidjeti i na filmu, možemo vidjeti u Male braće i u Kneževu dvoru. I na toj slici se vidi kako ona dominira, kako je ona u središtu grada. A Filip de Diversis je u 15. stoljeću zabilježio i kazao kako je ona veličanstveno uređena, kako je ona najljepša od svih crkava i kako se druge crkve evo, trebaju na nju ugledati. No ono što je u katedrali ostalo trajno i u prvoj i u drugoj i ovoj sada trećoj katedrali jest štovanje Gospe i zato se Pučki, odnosno Dubrovniku katedrala naziva Gospa, idem u Gospu, bio sam u Gospi, jer je slika Gospe od porata od početka bila štovana i nikada to štovanje nije prestalo, a onda kad je ta slika u požaru u crkvi Svetog Vlaha izgorila, onda je Dubrovački senat odmah odlučio da se donese druga slika iz Sigurate kako se ne bi prekinulo to štovanje. Ona je zaštitnica mora, ona je zaštitnica brodova, pomoraca, naše gradske luke. Ona je čuvarica našega grada. Ona je, rekli bismo, ono što je posebno važno. Ona pomaže da se, kad je suša, da dođe kiša, a kad su nevolje, evo da budemo utješeni. Kad slavimo ovu 300. godišnjicu, onda ne mislimo samo na prošlost, nego mislimo i na budućnost. I baš smo htjeli ovom godišnjicom nekako probuditi onaj zanos koji je postojao u našem gradu. Ponajprije ta povezanost između svjetovne i crkvene vlasti koja nije nikad dolazila u pitanje, jako je bilo naravno napetosti, ali isto tako probuditi i jednu odgovornost za ovu našu katedralu i što se tiče crkvene vlasti, to znači biskupa i gradske vlasti i županijske vlasti, a isto tako probuditi osjećaj da ovaj grad nije mrtav, da u ovom gradu žive još uvijek ljudi, rađaju se djeca, da imamo, Bogu hvala, i školu, da ćemo učiniti sve da naša katedrala bude središte duhovnog života, to znači okupljalište vjernika koji će ovdje dolaziti, koji će se ovdje moliti, koji će ovdje slaviti sakramente i koji će ovdje zajedno s biskupom slaviti velike svečanosti i na taj način pokazati da ovaj grad nije muzej, da ovaj grad nije samo prošlost, nego da ovaj grad ima svoju budućnost, pogotovo sada kad živimo u slobodnoj Hrvatskoj, kad živimo u demokratskom društvu i kad želimo evo na osnovu povijesnih iskustava graditi bolju budućnost, a to znači svi, ne samo biskupi svećenici, nego i svi drugi vjernici, a jednako tako i građani. Evo, dogodine ćemo imati ovaj susret mladih, dakle, čime je naš grad nekako počašćen. I to će biti još jedna duhovna, rekli bismo, potpora ovoj nadi da u ovom gradu je doista potrebno čuvati sakralnu baštinu, a isto tako graditi sve ono što je potrebno da se na tim temeljima evo, gradi nova struktura i sakralnoga, i duhovnoga, i kulturnoga, i da katedrala bude ono što je bila kroz povijest, da bude majka svih crkava i da se u njoj evo, svi osjećamo kao kod kuće, odnosno da se osjećamo da smo došli majci koja nas voli, koja nas prihvaća, koja nas zaštićuje i koja nam pomaže da možemo biti bolji ljudi, da možemo biti praktičniji kršćani i da možemo biti dobri sinovi i kćeri. Kako je grad kako grad sve to manje stanovnika ima, grad misli se unutar zidina, to znači župa gradska katedralna, sigurno da postoji bojazan da će se onda to osjetiti na crkvama i da će i katedrala biti praznija.
tim više što je sve to teže naći parkiralište, sve to teže doći do grada i zato bi trebalo učiniti sve da nedjelje i blagdani, pogotovo veliki blagdani, budu nekako svima poticaj da se ne samo dođe tu, nego da se i mogne doći. To znači i grad i sve strukture u tom gradu bi morali učiniti sve da to bude prohodnije, da to bude lakše. A svi smo pozvani da tu tradiciju dolaska u grad, sudjelovanja na nedjeljnim misama i blagdanima ne zapustimo, ne zaboravimo, jer nema ljepšeg hrama na svijetu, a ja smatram da je Dubrovnik jedan hram i da je sve nekako sakralizirano, da je sve posvećeno, da nas sve posjeća na tu svetu baštinu i zato i crkva i mi svećenici, ja sam tu evo dugi niz godina i trudim se, koliko uspijevam to neka drugi ocjene, ali pokazati kako je lijepo ovdje doći, kako je lijepo ovdje sudjelovati na liturgijskim slavljima, kako je lijepo prošetati našim gradom, kako je sve to blizu i kako je puno onih koji se trude da pokažu, a to smo svi mi, da je ovdje doista jedan grad, kršćanski grad, katolički grad koji se ponosi time i koji želi svim ljudima i turistima i vjernicima, a i onima koji to nisu, pokazati da smo mi otvoreni, da mi svakoga prihvaćamo u njegovoj različitosti, ali isto tako od svakoga očekujemo da poštuje ono što je ovdje sveto, što je ovdje takozvani dubrovački duh, što je ovdje tradicija, što je ovdje dubrovački govor, što je ovdje rekli bismo najvrijednije, kako bismo i u buduće mogli zračiti jednom kulturom, jednom kršćanskom katoličkom vjerom i jednom doista jednim duhom koji će svima biti lako prepoznatljiv. Sigurno je da smo mi najodgovorniji, to znači oni koji ovdje živimo. A i naš odnos prema turistima, naš odnos prema svima koji tu dolaze, morao bi biti takav da oni osjete da je to nama vrijedno, da je to nama sveto. To znači da se mi tu i odjevamo primjereno ovom našem gradu, da mi isto tako pazimo da se ovdje može živjeti i da ne bude sve pokriveno samo stolovima i nekakvim suvenirnicama, nego da tu doista bude prostora i za one koji tu žive, da mogu proći do škole, da mogu proći do tržnice, da mogu proći do ambulante i drugo. I da onda ovima drugima koji ne poznaju to, koji se nekad vladaju doista neprimjereno ovom gradu, koji dolaze tu golopleći, koji dolaze u kostimima, koji i u crkve ulaze neprimjereno odjeveni, da im znadnemo lijepo kazati kako to nije dolično, ali da mi dadnemo primjer toga. Ako oni osjete da je nama samo profit na prvom mjestu, da nam ovo drugo, a to znači i vjera i kultura, nije najvažnija ili nije jednako važna, onda će oni manje cijeniti ovaj naš grad i, rekao bih, i manje dolaziti. Jer onoliko koliko budemo autentični, toliko smo i prava promocija za naš grad. Jer ljudi ne dolaze tu, ne znam, samo da vide zidine i da vide naše umjetnine, nego dolaze da vide nas. A mi smo najbolja, rekli bismo, poruka da ovaj grad živi. I zato moja je poruka, budimo ono što jesmo, budimo ono što su bili naši pradjedovi, budimo ono što od nas traži i civilizacija, i vjera, i crkva, i budimo ljudi u pravom smislu riječi, svjesni svoga dostojanstva, svojih vrijednosti, a isto tako i odgovorni za našu budućnost.